Evo, moj suradnik Sauche je dobio pravomoćno 3 godine zatvora. O tome nisam govorio ništa sve ove godine, da čovjeku ne naškodim. Temeljem kakvih dokaza je dobio 3 godine zatvora? Koji su dokaze da je zaista on uzeo te dnevnice? Nema ih. Nema ni jednog. To tvrdim ono sa, ne znam, rukom na srcu ili na križu, kako god ko hoće. Pratio sam to cijelo vrijeme pomno. Nije se na mene odnosilo, jer ja sam međuvremeno izabran za predsjednika države. Dakle, nisam se kandidirao da bih osvetio taj slučaj, ali ljudi to kuže. Međutim, tiče se mene, jer nije mi drago ono da se dokaže da je moj suradnik bio takav prizemni, ono, bijedni lopov. Dokaza nema. Nikakvih za ovu njegovu tajnicu i takako ima. Za njega nema. Tek nekakvo grafološko vještačenje njegovog parafa. I zbog tog se ide u zatvor. Da Bog da vama tako sudili, gospodo suci. A inače, u drugom stupnju mu je algoritam dodijelio od svih sudaca Vrhovnog suda baš Mrčelu i Kosa. Dvojicu ljudi koji su jedini imali potrebu se sa mnom javno prepucavati kao suci prigodom i u slučaju kad sam predložio Radovana Dobronića za njihovog šefa, što nisu nikako mogli otrpjeti, jer Bože moj, ko je predsjednik Republike, kojem Ustav daje tu dužnost da tamo predlaže nekakvog predsjednika suda? Pa to budu dečki sami napravili, ne? To tak se šika. Oni su mu sudili u drugom stupnju, ni o tome nisam govorio, nisu otvorili predmet. Kako je moguće da je dobio samo 3 godine? Predstojnik ureda predsjednika vlade je dobio samo 3 godine. Za pljačku, mislim, to je kvalificirani oblik kaznenog djela, to je zlouporaba javnog povjerenja enormnih proporcija. A njegova tajnica je dobila 4,5 godine, je li vam to normalno? Ona je trebala dobiti manje od njega, ali kao ona je krala duže, pa je dobila više. Dakle, bez ikakvih kriterija, bez ikakve revnosti, profesionalizma, tuf, ajde u zatvor. Da Bog da vašoj djeci, koje ste svi namjestili za suce, manje više preko veze i preko DSV-a, da Bog da njima tako sudili. Evo, Sauche ide u zatvor. Sretni? Pogledajte malo taj predmet. Šutio sam na njemu par godina. I prošlo je tjedan dana, nisam javno komentirao ništa i nitko me to ne pita, jer to je samo jedan bezveznjak koji je tamo bio nekakav politički uhljeb, podrazumijeva se da je lopov kao i svi ostali HDZ-ovci. Ja tvrdim, nitko me u to nije uvjerio. Ja ću ga prvi posjetiti u zatvoru, jer me sud i sustav nije uvjerio da je pošteno proveden postupak i to za mene nisu dokazi. To je kazneni postupak. Kazneni postupak, više nego civilni postupak, mora razumjeti svaka pristojna i prizemna i prosječna osoba, prosječnom intelektu i obrazovanja, čak i glupi, ispričavam se, na naljepnici. Jer inače nema smisla. Dakle, nitko ne može ići u zatvor radi kaznenog djela ako puku nije jasno gdje je krivnja i gdje su dokazi. Financijska vještačenja u velikim predmetima korporativnih manipulacija i malverzacija, to ni suci ne razumiju. Ali ovo razumiju. Ovdje je samo pitanje povjerenja. Hoćeš se sakriti za nekakvih kvazi dokaza koje ti je netko prezentirao, hoćeš zabraniti izvođenje drugih dokaza, recimo da je čovjek disgrafičan, da cijeli život ne zna pisati, da ga to dovodi, to uopće nije vještačeno. Stan mu nije pregledan. Stan mu nije pregledan. Ovom HDZ-ovom županu su nakon godinu dana kad se zabio u banderu pregledavali stan. Sauche ni prvi dan. Tak sustav funkcionira.